radi vlakove lokalne puteve. Da kontinuirate ovako ovim što, a u kojem su vaše... Imamo sad ovde tri ceste, dugo koliko je nisu bili. Nemamo mi šta okolišati, nismo spremni za ovakve situacije. U stvari nije niko i oni koji imaju češće i više puta snijeg nisu spremni za ovakve situacije, ovolike količine visine snijega, tako da je tu nemoguće biti maksimalno spreman. Mi nemamo od ni službi spremnih, niti imamo ni odjeće, ni obuće, ni vozila. Samo ovo stanje, znači, nekako me podsjetilo na ratno stanje. Kad je nastala jedna sveopća blokada u prometu vozila, ljudi, svega živoga, samo, znači, radile su one elektronske informacije i mediji. Podsjetilo me na ratno stanje, samo nisam čuo detonaciju granata. Kako je stanje sa cestama u Širokom Brijegu? S nama je pomoćnik načelnika za gospodarstvo, gospodin Predrag Naletelić. Djelatnici, kako kažete, su na terenu i čine što mogu. Prinuđeni smo ovakvim vanrednim okolnostima i uvjetima orijentirati se na pozive koje se odnose na u prvo redu na bolesnike i porodice. Od jutros ja samo imam poziv na 6 mjesta, recimo što se tiče bolesnika, znači apsolutno, valjda se svi slažemo da je prioritet probiti puteve do tih kuća da oni mogu raditi se u većini slučajeva o hemodijalizi. Osim toga imamo dva slučaja isto porodilja gdje trebamo isto sve poduzeti, znači da one mogu biti otpremljene u porodilište u Mostar. Nakon toga isto smrtni slučajevi, evo Bogu hvala, ne čujem da je neko nanovo umro, ali od juče imaju 4 sprovoda. Jedan je već otkazan iz Dobrkovića iz razloga što iako imamo gore stroj koji radi oko groblja i oko kuće u kojoj je umrli, ipak neće moći stići osigurati uvjete da se održi ukop. Gospodine Letoviću, hvala vam lijepo na javljenju. Hvala vam, živi. Čim su mediji počeli trubiti o snijegu, mi smo se pripremili sa svim materijalima potrebnim za kruh i peciva. Radimo od 6 ujutra do 10 na večer. Ljudi kupuju kruh više nego inače. Neko ko je kupovao prije jedan kruh, sad kupuje 3-4. Strajh je da nestane struje možda ili tako nešto. Deno, štaš nemaš ti, pokrijem se malo dekom, uvreć se, ovučeš, to je to. Bilo je minus 11. Tad smo noćili ovdje isto u kabinu. Moje auto gore, ja sam bio krenuo iće kući, nisam mogao dalje od Vranića, od posluše. Noćio sam 3 noći ovdje u kabinu, zapadao sam, ne mogu kući. Sad ove zadnje 2 noći nas je gazda ponudio ovamo, hotela, parka, gazda.
Mišo i sin mu Edo, tako da ću možda i večeras tamo noći, jer stvarno ne mogu kući. Prodao se, evo vidiš, eto, tovarim uvraće, pa ovako po narodu, ne može gore u selo sad ni izići. Pa uvraća trpa i tako vozi sam sobom gore u gepeku. Proglašeno je stanje elementarne nepogode za cijelo područje općine Široki Brijeg. Angažirani su svi raspoloživi strojevi i mehanizacije za čišćenje snijega u gradu i po okolnim selima. I službe za gospodarstvo općine Široki Brijeg apeliraju i pozivaju vlasnike strojeva i mehanizacije koji do sada nisu bili angažirani da se jave na broj telefona 063-958-521. Ovim putem pozivaju se i svi predstavnici mjesnih zajednica i povjerenici civilne zaštite da se također jave na navedeni broj telefona kako bi se uključili u organizaciju dodatne aktivnosti čišćenja snijega i normaliziranja stanja na terenu. Gdje god bilo u pitanju bolest, trudnice, tu smo prioritetno reagirali i praktično možemo reći da smo to i uspjeli. Ja sad pokušavam proširiti te komunikacije sa svim ostalim mjestima i mjesnim zajednicama da bi ljudi mogli funkcionirati. Sad trenutno je se porodila evo jedna žena ovdje koja nije mogla doći do Mostara jer je put bio prekinut. Hvala Bogu, jedno žensko dijete zdravo. I majka je dobra. Žena mi je sad rodila curicu. Jutro smo krenuli prema Mostaru i bio je zamet veliki i nismo mogli ići. Vratili smo se nazad ovdje i ovdje je porodila mi žena i sve je ispalo u red. I ovim putem zahvaljujem se osobi Široki Brijeg da uzdravlja. Eto, danas smo imali taj porod, protekao u redu, mama i beba su dobro, na opće zadovoljstvo. I ne može se do Mostara. Beba i mama su dobile sve što treba posle poroda, trebamo 2 sata pratiti i nakon 2 sata ide kući. Još imamo jednu trudnicu u ljutom docu koja je u 6. mjesecu trudnoće i sad se proba trenutno do nje doći da bi se mogla pružiti prva pomoć. Nema šanse da možemo sa hitnom igdje u sela ući. Tako je ružan put i nema šanse nikako. Išli smo u petak u Mamiće gore gdje smo zapali sa osobnim autom i čovjek nas je s bagerom gurao da bi izišli uza stranu. Bager nakupio sjena u kašiku i gurao nas je da bi došli do pacijenta. Sinoć smo recimo probili put do Crnih Lokava gdje su izolirani ostali ljudi i sve ono što prati jedan normalan život. Počeli smo probijati zadnji pravac neprobijeni, to je prema Grabovoj Dragi gdje imaju veće 2 farme ovaca i 30-ak ljudi, maho stariji, ostalo i bez hrane vjerojatno i bez onih osnovnih potreba za život. Što se tiče opskrbe električnom energijom, stanje je kao i jutros, dio Donjeg Crnča nema napona, zatim kompletno Izbično, Gornja i Donja Britica i Bukovo bez napona. Kvar je jedino otklonjen na području Pologa. Kako smo doznali, tek su se 2 djelatnika probila jutros do posla i ta 2 djelatnika rade na otklanjanju kvarova, do kada će oni uspjeti otkloniti ove kvarove još se uvijek ne zna. Mi, pošto smo na 700 metara nadmorske visine, već prije 10 dana mi smo se počeli pripremati za zimu. I sad mlijeka, ulja, šećera i brašna, osnovni namirnica ima. I cigareta, što je najpotrebnije za naše uvjete. Mada postoji zaseoka Gornja Britica gdje je nemoguće doći. I kod nje nije očišćeno, nije nemoguće i pješke i bilo se prime može samo sa skuterima, ali i njih računaju već danas ili ujutra obići. Vidite to.
Što još kazati, visina snijega od 60 do 120 cm. Imali smo informaciju čak na pojedinim mjestima i 120 cm, primjerice na području Gruda. Jedan nam se slušatelj javio koji je kazao visina snijega 120 cm. Informacija iz Crnih Lokava 110 cm snijeg. Iz Turčinovića također informacija 90 cm snijeg. Crnač od 65 do 100 cm, kako na kojem području, na Polugu, na, dakle nekih 80 cm visina snijega, to su informacije koje su nam proslijedile naši slušatelji. Kao stožer stavili su se na raspolaganje da možemo organizirati dostavu lijekova u onim dijelovima gdje je to moguće na načine i tehniku koju imam. A što se tiče opskrbe hranom, osjetilo je se malo u zraku, ono kao da se ljudi boje nestašice, a najave su neke meteorološke da će ovo potrajati jedno određeno vrijeme. Isto razgovarali smo s ljudima, vlasnicima ovih benzinskih postaja, da ako bude gorivo dolazilo u pitanje, znači morat ćemo napraviti nekakav raspored i prioritete korištenja, pa tako da za sad nema potrebe, ali ako bude potrebno tako, morat ćemo uraditi tu stvar. Po našoj procjeni više od 100 tona snijega je bila na krovu od hale za obradu kamena. Po meni je šteta sigurno milijunska. Mi nastojimo spasiti što se spasi da, ali evo i vremenske neprilike nam ne dopuštaju neke velike zahvate. U prvom redu nastojimo zaštiti živote ljudi i radnika koji tu rade, ali pokušat ćemo napraviti sve što se može da firma nastaje dalje funkcionirati. Imamo puno već dogovorenih poslova koje smo morali izrealizirati u ova 2-3 mjeseca, ali nekako ćemo pokušati da što prije osposobimo proizvodnju, nadam se na suradnju i lokalnih vlasti i županijski, da će nam pomoći da prebrodimo ovu krizu koju smo se našli. Nije dosadašnjih godina bilo ovako, ali trebalo je se malo bolje pripremiti. Civilna zaštita bi trebala, to su trebali prije, znali su šta se dešava, trebali su malo bolje reagovati. Građani, barem da očiste ispred kuća malo, može svak mogao pomalo, onda bi bilo bolje i lakše. To je nas Bog kaznio, onda, a viš Turke kaznjava, da ne kažem, svako pola godine po 30.000 ljudi od zemljotresa nestane. U nas se to nije desilo. Ali treba reći narodu ko stoji iza ove pljačke i zašto je ovo neočišćeno. Treba narod platiti i on će očistiti. Nema džabe. Ko je to vidio? Nije to lako govoriti, ali ja sam iskren čovjek. Moj čača je isto bio iskren čovjek. Iskren i, što kaže Talijan, pulito. Čist. Čist. A ne ovako samo šute, kradu i govore bog, da ne kaže udariti nož u leđa i kaže bog, evo viš, ovo je moj auto. Također pozivaju se svi građani i vlasnici poslovnih prostora da pomognu komunalnim službama u raščišćavanju snijega te da se aktivno uključe u čišćenje snijega prilazima kući, selima, ali ispred kućnih ulaza i poslovnih objekata. Dakle, svi vi koji imate strojeve i slično, javite se na broj 063-958-521. Mi smo se okupili ovdje iz bliže okolice, da ispred županije i bliže našoj školi očistimo bar put minimalno da bi djeca mogla poći što prije u školu, jer sjedeći doma nećemo ništa postići, samo se neće očistiti i zato apeliramo i zovemo sve sugrađane da izađu malo bar ispred svojih kuća da bi što prije se riješilo ovoga bogom danog snijega, jeli, koje smo svi očekivali, ali nismo se nadali da će to biti u ovoj mjeri. Većina ljudi je donijela sa sobom svoje lopate i predmete koji trebaju, ali mogu reći isto tako da i grad opskrbio dosta lopate, tako da se ne trebamo brinuti.
nek svak dođe i može dobiti svoje oruđe. Gledačka je dužnost i obaveza da svi sudjeluju u akcijama zaštite spašavanja na području njegove mjesne zajednice. Ako je tebi ovo slabo, onda sam ja lud. Dobro ti. A mi smo inače iz vatrogasnog društva Široki Brijeg sa suradnjom civilnom zaštitom, oni izašli smo tu, jel? Da radimo, pošto nemamo požara, imamo elementarne nepogode snježne. Svi građani bi trebali izaći na cestu i očistiti kolnike, bar ispred svojih kuća, jel? Da nemamo lomova kao po nekim gradovima. Pola pet bi trebalo biti više ljudi, tako je dogovoreno na Facebooku, tako da smo mi malo uranili. Mislim da nam je ovo trenutno jedina tjelesna aktivnost, pa onda čisto malo ugodno skoristim. Ako ovdje napravimo rupu, onda ćemo napraviti zvijek. Da se cijelu godinu izdvajaju neka sredstva, što za putarne, što za ovo, što za ono, i da nema jedan ralica da more očistiti Čidarski Brijeg. To je sramota, po meni. To je moje mišljenje, da smo 5 dana paralizirani, evo, rodna strana gori, da se ne može saći do doma zdravlja, tako, to ne mogu da razumijem. Na sam dan obljetnice obilježavanja 67. godišnjice mučeničke smrti fratara Hercegovačke Franjevačke provincije 7. veljače, program započinje u 16 sati molitvom pred ratnim skloništem gdje su ubijeni Hercegovački Franjevci, a nastavlja se molitvom u crkvi na grobu 22 Franjevaca. A mi pokušavamo, evo, upravo sada ovdje ljudi rade, skupili su se, pokušavamo barem ovu komunikaciju oko crkve, prema samostanu, znači ono najbitnije osposobit ćemo. A što se tiče ovih puteva, nešto jest prohodno, koliko teško je, kažem, reći, jer trebala bi ove naše službe društvene to očistiti. Gospodinu našemu. Amen.